Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. U ime Boga, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je Božji blagoslov na Muhameda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Nadamo se da će uzvišeni Bog u ovom mjesecu milosti spustiti na islamski umet svoju beskrajnu milost i svojom naklonošću obuhvatiti cijelo čovječanstvo, kako bi se udaljilo od svih ovih nepravdi, nasilja, ekstremnosti, agresivnosti, kako bi se udaljilo od ovih rušilačkih ratova, od svih nejednakosti u ljudskoj zajednici i napredovalo prema pravdi, milosti, prema oprostu, prema miroljubivom životu, saradnji i interakciji zasnovanoj na razumnosti i duhovnosti. U prošlom izdanju govorili smo o dovi imama Seđada, Zeinul Abidina, i njegovom razgovoru s ovim mjesecom. Tokom ovog druženja nastojaćemo izložiti ostatak, a ako još ostane, nastavit ćemo u narednom druženju. Imam Seđad u svojoj dovi kaže: opraštamo se i selamimo s tobom, mjeseče, u kojem je veliki broj onih koji su oslobođeni Allahove kazne. Dakle, Ramazan je mjesec oslobađanja čovjeka od patnje, i to beskrajne patnje. Takve su i ovo svjetske patnje. Ramazan je mjesec milosti. Opraštamo se od tebe, mjeseče, i sretni su oni koji su te sačuvali i poštovali tvoju svetost. A kako su nesretni oni koji nisu spoznali tvoju svetost i nisu se očistili u ovom moru Božje milosti i nisu se okoristili ovim blagodatima. Selamimo se s tobom, mjeseče, koji si bio veoma dug grešnicima, zaprljanim, kriminalcima i licemjerima. Njima je ovaj mjesec veoma težak i dug, jer su suočeni s postom i postačima. Zato se u predaji kaže: vjernik je u džamiji kao riba u moru, a licemjer je u džamiji kao ptica u kavezu. Ako čovjek svoju psihu, duh, moral, misli i vjerovanje uskladi s duhovnošću, razumnošću, odnosom s Bogom, s milošću, onda njegov duh poprima svojstva milosti, pravednosti, spoznaje i ljubavi, i jasno je da dvije iste prirode, kada su jedna pored druge, uživaju u toj blizini i osjećaju da su obuhvaćene Božjom blagodati. Ali ako taj duh nije usklađen s duhovnošću, nije usklađen s milošću, sa služenjem Božjim robovima, ako nije usklađen s provođenjem pravde u svom životnom i društvenom okruženju, onda je veoma teško da vidi mjesec Ramazan. Veličanstvo i uzvišenost časnog mjeseca Ramazana postojani su za vjernike. Imam Seđad dalje kazuje: opraštamo se i selamimo s tobom, sabesjedniče, i kada odeš, u našim srcima ostaje tvoja prašina. Zabrinuti smo zato što odlaziš. Tužni smo što se okončava mjesec Ramazan. Ljudi koji su bliski s Ramazanom, koji čine dove u sredini noći, ljudi koji su pratili učenje Božjih ajeta, prolaskom svakog trenutka ovog mjeseca bivaju tužni. Opraštamo se s tobom, mjeseče, u kojem post i samokontrola nisu izazvali nelagodu i brigu našim dušama. Radosni smo kada si prisutan, a tužni kada odlaziš. Ovo se odnosi na one koji su svoj duh, dušu, moral i odnose uskladili s duhovnošću.
Mevlana Dželaludin Rumi navodi jedan lijep primjer i kaže da su ljudsko tijelo i duša ovakvi. Tijelo se čvrsto drži za zemlju, ali je duh usmjerio krila prema nebu. Duh želi da ide, duhovnost želi da ide, ali tijelo želi da ostane. Prema tome, Božjim prijateljima u mjesecu Ramazanu veoma je vrijedna bliskost. Opraštamo se s tobom i neka je Božji spas i blagoslov na tebe, mjeseče, kojem su vjernici izašli u susret. Postili su u mjesecu Ređebu iz ljubavi prema mjesecu Šabanu. Postili su u mjesecu Šabanu, činili zikr, učili dove iz ljubavi prema dolasku Ramazana. Postili su Ramazan s nadom da će dosegnuti noć Kadr. Noć Kadr u kojoj se određuje trajna sudbina čovjeka. Zatim kaže, opraštamo se s tobom, mjeseče. I mada još nisi otišao, srca su tužna za tobom. Brinu se zbog tvog odlaska. Još nisi otišao, ali oni su tužni i zabrinuti zbog tvog odlaska. Opraštamo se i selamimo s tobom i s noći Kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci. Noć Kadr koja je vjernicima vrijednija od 80 i nešto godina. U njoj je jedno izgovaranje. Nema Boga osim Allaha. Jedno pružanje pomoći čovjeku u potrebi, poticanje jednog osmijeha na licu tužnog i utučenog čovjeka vrijednije od 80 i nešto godina ibadeta. Opraštamo se i selamimo s tobom i s tvojom noći Kadr. Selam učenjima Kur'ana u tvojim sehurima. Selamimo tebe i one koji su učili dove i razgovarali sa svojim gospodarom u sehursko vrijeme. Svi su vjernici uživali zbog prilike da budu s tobom i da se okoriste. Pogledajte, draga braćo i sestre, kako jedan Božji prijatelj, jedan poslanikov potomak, razgovara s mjesecom Ramazanom, jer je razgovaranje s ibadetom vrijedno. Možemo li 2 minute prije namaza razmisliti o tome u čije prisustvo idemo, u čijem prisustvu kazujemo, tebe obožavamo i od tebe pomoć tražimo. Nastojimo da se zbližimo s mjesecom Ramazanom, da zavolimo Ramazan, da zavolimo post, što dovodi do Božje blizine. Bože, pomozi nam i uputi nas da uspostavimo ovakav odnos s Ramazanom. Veselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Veselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.